Najava novih snježnih padavina neke je obradovala, neke ipak ne. Među onima koji se nikako ne raduju snijegu jeste bračni par Ravančić iz kalesijskog naselja Zukići. Nove padavine sve više prijete urušavanju njihove trošne kućice. Plafon jedine prostorije u kojoj borave sve je osim stabilan. Hamzo i Safija svaku noć strahuju da će se isti obrušiti na njih dok spavaju. Nije to jedini problem sa kojima se njih dvoje suočavaju. Starački dani trebali bi biti mirni, neopterećeni. Međutim, djed i nena iz Zukića vode životne probleme. Kuća u kojoj žive neuslovna je. Nemaju kupatila ni vode. Uspjeli su napraviti banjicu u predolazu kako bi se mogli istuširati. U ovim hladnim danima tuširanje na takvom mjestu znači pogoršanje i onako loših zdravstvenih biltena Safije i njenog muža. Svjetla tačka teške životne priče jesu komšije koji na svu sreću na ove probleme ne gledaju samo kao na priču iz komšiluka, nego kao nešto što treba riješiti. On je jedno jutro došao kod mene u kuću i zvao me da mu ozidam jedan dimnjak. Rano izutra je došao u pola sedam i rekao mi je: molim te, hoćeš doći da mi ozidaš dimnjak? Sam riješio, došao sam, ozido sam to od džaba, dao sam mu šljunak i željeza za stopu. Međutim, u tom momentu mi je supruga došla tu. Ušli smo u kuću da popijemo kafu, međutim ja nikada tu nisam bio kod njega u kući. I kada sam vidio gdje čovjek živi, vjerujte, vjerujte, ja nisam mogao zaspati čitavu noć. Slučajno sam potegnuo jednu malu akciju preko Facebook te stranice, na koju su mi se javili moje kolege i uplatili su nekih 1030 maraka, tako da sam se ja poslužio tim parama i uplatio sam mu neki materijal. Došao sam tu sa ženom mojom i njegovom i ovdje još jedne komšinice, iskopao sam taj temelj, zašao u ploču, izliju. Zahvaljujući dobrim ljudima, posebno, posebno sela Jajića, mojih kolega, mojih prijatelja sa Facebook stranice, profila mog i mojih komšija, naravno. Evo vidite, oni rade, dolaze, svi ulažu se. Kao i naš predsjednik Emin Ahmetović se zauzeo, dovlači nam tu materijal, dovlači nam vodu, ne uzima čovjek ništa. Ljudi imaju saosjećanja i sa strane. Šta drugo da kažem, želja mi je da mu pomognem da... Do sada prikupljena sredstva i dobra volja mještana Zukića nisu dovoljni za završetak stambenog objekta, ističe predsjednik vijeća mjesne zajednice Zukići. Potrebna je i pomoć drugih dobrih ljudi. Glavni majstor i pokretač akcije kaže da mu je najpotrebniji crijep kako bi što prije završio izgradnju. Cilj je stariji bračni par koji imaju velike zdravstvene probleme što prije useliti u novi dom, dom dostojan čovjeka. Svaka noć provedena u kućici u kojoj sada žive je rizik. Veliko je pitanje do kada će plafon izdržati. Jučer smo dopremili, zahvaljujući pojedinim predsjednicima mjesnih zajednica općine Kalesija, građu, gospodinu Hamzi Ravančiću, i ovim putem se zahvaljujem svim predsjednicima mjesnih zajednica koji su učestvali u tom programu i pozivam sve ljude dobre volje da se obrate. Imamo gospodina Ibrića koji prikuplja sredstva za rad ovog objekta i svi koji žele da pomognu to Hamzi Ravančiću, našem sugrađanu, da se obrate Ibriću na njegov broj telefona. Dok je posmatrala izgradnju nove kućice, Nena Safija nije mogla sakriti suza u očima. Zahvalna je svima koji su pokrenuli ovu akciju, jer oni sa 100 konvertibilnih maraka i socijalne pomoći o tome nisu mogli ni sanjati. Predsjednik vijeća mjesne zajednice Zukić apeluje na sve ljude dobre volje da u skladu sa svojim mogućnostima pomognu da Hamzo i Safija uskoro imaju miran san, spavaju u novoj kući bez straha od urušavanja.